she knows. Come on and make some DM, tu sam čovjek, tu kupujem. Ekipa Bok, evo nas na prvom danu priprema za prvu žensku DM utrku. Narednih 30 dana se družite sa mnom, vježbate sa mnom i nadam se da ćete se pritom dobro zabavljati. Za prvi dan priprema izabrao sam sljedeće vježbe. Zagrijavanje na početku, danas ćemo to izvoditi ovako, lagano skačemo i podižemo naizmjenično jedno pa drugo koljeno. Zaboravite na rad ruku, trbuh je čvrst, kralježnica je izvučena. Veseli smo jer vježbamo u prirodi. Napravite ovu vježbu minutu. Nakon toga odmorite, krenite na drugu vježbu gdje ćemo napraviti otklone, opet ćemo razgibati trup. Dakle, otkloni u stranu. Izdužite kralježnicu u jednu kao drugu stranu. Nemojte se grbiti, nego ostavite ravnih leđa, zategnite malo guz. Napravite 15 ponavljanja u svaku stranu. To malo tresite. Treća vježba, iskorak sa podizanjem stražnje noge. Uzet ćemo se dolje iz ovog položaja, podićemo stražnju nogu gore u zrak. Udah i izdah gore. Udah i izdah gore. Prednju petu ni u jednom trenutku ne smijete odvojiti od poda. Udah i izdah. Udah i izdah. Napravite 15 ponavljanja sa svakom nogom. A nakon današnjeg treninga, kratak savjet, pijte barem 2 litre vode dnevno. A sada slijedi proizvod dana. Danas preporučam Alnaturin smoothie sok od jabuke, naranče, breskve i manga. Jako fino bilo kojem trenutku dana za osvježit se. Vidimo se sutra.